Tenči, čemu, ali točno služe Vijeće gradskih četvrti i mjesne odbore? Pa zapravo ničemu, jer ovako kako sad funkcioniraju, oni stvarno ne služe ničemu. Međutim, ako bi uključili veći broj ljudi u odlučivanje, u donošenje odluka o pojedinom kvartu, o mjesnom prigradskom naselju ili mjesnom odboru, onda ja vjerujem da bi život u gradu bio puno, puno kvalitetniji.